Zovem se Ana Mihalinec, dolazim iz Varaždina i imam 24 godine. Vozim od malena, vozila sam po različitim terenima u Sloveniji, u Austriji i u Hrvatskoj. Zovem se Gorana Težak, dolazim iz Pule. Biciklizam sam otkrila vrlo rano, ali počela sam se baš onako malo ozbiljnije baviti prije 5 godina. Prijavila sam se zato jer je jako dobro osjećaj voziti ovaj bicikl. Stvarno je nešto drukčije od svih ostalih koje sam isprobala. Do sad nisam nikad vozila električni bicikl. Ovo mi je prvi put i sviđa mi se. Prva od 4 utrke održava se u Parku prirode Žumberak. Zbog oštrih planinskih grebena, strmih uzbrdica i šumskih putova, Žumberak je omiljen među ljubiteljima adrenalinskih sportova. Brojne šumske staze, makadam i otvoreni pašnjaci Žumberak su učinili idealnim terenom za ekstreman biciklistički izazov kakav je pred nama. Ruta prve utrke počinje u Grdanjcima, dolinom potoka Bregana nastavlja uzbrdo u pravcu Stojdrage. Prolazi kroz Poklek, Novo Selo Žumberačko, Budinjak i Kostanjevac, a završava na početnoj točki u Grdanjcima. Duga je 52 km, vijugava i tehnički zahtjevna. Podlogu većinom čini makadam, dio se vozi strmim, zavojitim usponom kroz šumu, a najmanji je dio staze asfaltiran. Evo, treme nema, ali me jako zanima staza koju nisam prije prošla, pa evo da vidimo i to. Ćemo vidjeti sad kako će to izgledati. Bicikl ima motor nominalne snage 4 kW sa vršnom snagom 12 kW, ima bateriju od 1,5 kWh, ima ubrzanje od 7 sekundi do 70 km/h. Prevelika brzina nakon zavoja dovela je do Anina pada i Goran je osigurala značajnu prednost. Malo sam pala, da, malo. Ne znam ni samo što je bilo. Nakon zavoja očito nije bila dobra kombinacija, maksimalna brzina i krivi nagib očito. Sigurno ima veze s tim što nisam navikla tom brzinom ići uz brijeg, ali treba isprobati granice, pa evo, isprobala sam ih. Je li Anin pad unaprijed presudio rezultatu utrke? Hoće li Gorana uspjeti zadržati prednost ili će postati žrtva vlastitih egzibicija? Pobjednicu otkrite u sljedećoj epizodi.